Antifašizmom se neki ogrnu kada je to oportuno, kada antifašistička Europa gleda i osuđuje, no kada se nađu među svojima, onda si dopuste da službeni stav države, koji je uostalom upisani u Hrvatskom ustavu, zamijene za profašističko promoviranje ustaških zločinaca kojima tepaju da su Hrvatska vojska i da su tobože ostvarili neke povijesne težnje hrvatskog naroda. Niti su bili Hrvatska, niti vojska, niti su išta ostvarili osim vladavinu terora i zločina i to u tuđe ime. Ovo je 6. put da govorim ovdje pod Evelim Brijestom kao gradonačelnica grada heroja Siska. Grada koji je dao svoje najbolje sinove i kćeri. I u Drugom svjetskom ratu i u Domovinskom ratu. Gradimo društvo i državu u kojoj mnogi ne žele ili ne mogu živjeti jer nemaju osnovna ljudska prava. Pravo na posao, pravo na dostojanstven život od vlastitih primanja ili pak pravo da budu različiti od drugih. Prava se zatiru, a Hrvatska se iseljava. Mi gradimo društvo u kojem ministri ne znaju nabrojati koliko bogatstvo imaju, a istovremeno tisuće i tisuće Hrvata